Prijatelji, pozdravljam vas. Drago mi je što vas mogu pozdraviti u našem vrtlarskom kanalu. U ovom videu ću podijeliti sa vama nekoliko tajni. A evo o kojoj tajni se radi. Šta staviti u rupu? Zašto ga i prvo stavljamo u rupu kod sadnje paradajza? Čak ga mnogi stavljaju kod sadnje krastavaca. Mnogi ga također stavljaju čak i prilikom sadnje paprika. Pa ću vam danas pričati o tome. Nekoliko prirodnih sastojaka koji su obavezni, bez njih je bolje ne saditi paradajz, krastavce i papriku. Pa redom u ovom videu ispričat ću vam o svakom sastojku. Šta staviti u rupu tako da biljke prvo rastu vrlo brzo, ali i drugo, to im je potrebno da bismo dobili veliku žetvu. Ova nevjerovatna metoda pomaže u nekoliko slučajeva. Zato ovaj video bit će apsolutno koristan svima koji imaju male njive, povrtnjake pa čak i staklenike. Reći ću vam redom šta staviti u rupu kada se radi paradajz, također kakve koristi to pruža, šta se može zamijeniti čime, kako uštediti novac. Sve su to prirodne metode i zapravo svako od vas ima u kući. Neki vrtlari čak dodaju kašiku šećera u rupu kada se sadi paradajz. Ja lično ovo ne radim, ali sam čula za ovu metodu. Ovim videom dijelim svoje provjerene metode koje je koristila i moja baka, a uvijek kad su sadili paradajz, ovo su morali prvo dodati. Zašto je ovo potrebno dodavati tlu? I sad, kad mi sadimo paradajz, a proljeće je i zemlja je istrošena, a svi korisni makro i mikroelementi su sve što se nalazi u tlu. Još uvijek nije dostupno biljkama, pa kad posadimo u tlo bez gnojiva, često naše biljke prestanu rasti jer nemaju vremena vrlo brzo apsorbirati hranjive materije. Zato je važno kada biljku sadimo zajedno s njom dodati i neku komponentu. Mnogi naravno koriste neke skupe hemije, ali mi je ne koristimo. Zato u današnjem videu prezentujemo prirodne načine i tehnike koje koristimo više od 50 godina prilikom sadnje paradajza. Ovo pomaže odmah u korijenu biljaka. Tačnije, biljke će drugi dan ustati, dobiti snagu i donijeti u kratkom vremenskom razdoblju velike, rane, ukusne plodove, pa nije uzalud. Mnoge vrtlare toliko zanima šta staviti u rupu jer ne znaju šta, gdje i kako. Dodajte ga ispravno, tako da imam današnji video o odličnoj komponenti koja je biološki aktivno prirodna. Možemo reći da je domaća, prva komponenta koja se može staviti u rupu, a korištena je ne tako davno. Ali također, aktivno će pomoći svim sadnicama da rastu i povećat će produktivnost. Ovo prirodno gnojivo je dugotrajno, odnosno pomaže na početku faze sadnje biljaka i tokom mjeseci kada se razgrađuje u tlu i daje prilično snažnu produktivnost. Biljka zato počinje da rađa obilno. Radi se naravno o običnom drvenom pepelu, ali malo ljudi zna da ako imate pristup običnom grašku, ako uzgajate svoj grašak i ne morate ga kupovati, također je efikasna komponenta za dodavanje u zemlju prije sadnje. Onda svakako dodajte u rupu jednu kašiku prije sadnje paradajza. Umjesto graška neko doda kašiku kukuruza kojim hranimo stoku. Obe metode su nevjerovatne i pomažu paradajzu, krastavcima, paprikama pa rastu vrlo brzo, da dobiju potrebnu snagu i da proizvedu veliku berbu. Stoga, ko god nije ovo znao, svakako probajte i ovo. Druga metoda je druga komponenta koju ja dodajem kod sadnje paradajza, a također djeluje prirodno. Ova metoda je jako dobra i pomaže i samom paradajzu da dugo donosi plodove, to jest čak im pomaže i štiti ih od hladnoće, odnosno ova prirodna metoda pomaže da čak i u oktobru, novembru, pa čak i ako živite u južnim krajevima, onda u decembru imate plodove u izobilju, pogotovo ako ste na jugu, a imate plastenik, pa možete sa ovom metodom imati paradajz jako dugo, svakako. Isprobajte ovu metodu. Dodajte u rupu prilikom sadnje paradajza obične ljuske od jaja.
One također djeluju kao produžena gnojidba i također pomažu u sprječavanju bilo kakve bolesti na paradajzu i drugim biljkama. Ljudske jaja će se polako razgraditi, kalcijum koji je potreban biljkama i regulisat će pH vrijednost zemljišta. Također ću vam reći i o trećoj komponenti koja se može dodati u rupu kada sadite paradajz, krastavce i papriku. Dostupno je svima, a riječ je o maloj mladoj koprivi. Ako u trenutku kada sadite svoje biljke kopriva bude velika, otkinite samo njezin vrlo mali vrh. Malo nagrnite zemljom, a zatim posadite paradajz. Kopriva je veoma bogata mikroelementima i za biljke je vrlo vrijedna, veza koja će ojačati vaše biljke i pružiti im hranjive materije. Pa ako se nalazite na mjestu gdje ima kopriva, obavezno stavite rukavice na ruke i naberite ih. Ovo je najjeftiniji način i svakako vam preporučujem. Budite sigurni da ste dodavanjem koprive u rupu prije sadnje vaših biljaka obezbijedili zdravlje vašim biljkama i spriječili razvoj plemenjači. Možete i pomiješati sve ove komponente i dobit ćete jedan moćan miks koji možete dodavati u rupu prije sadnje paradajza, paprika i krastavaca. Dakle, pomiješajte sve ove komponente i dobit ćete odličnu organsku mješavinu koja je savršena za pomoć biljkama. Nema više hranjenja ničim, samo zalijevanje vodom i berba. Nadam se da ste u današnjem videu naučili nešto novo i mnogo korisno. Predlažem vam da pogledate i ova 2 videa. Saznajte na koji način da oporavite svoje biljke iako se suše, stagniraju ili su oboljele i kako da sami pripremite izvrsno organsko gnjojivo. U drugom videu koji vam predlažem da pogledate govori se o tome kako da se riješite običnih insekata, krompirove bube, puževa i ostalih koji napadaju biljke, ali ujedno i da obogatite strukturu zemljišta jer ovaj preparat će poboljšati cvjetanje i zdravlje vaših biljaka. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome. Ukoliko već niste, pritisnite subscribe dole ispod videa i zvonce za obavještenja kako bi prvi vidjeli svaki novi video. Svakako lajkujte ovaj video kao znak podrške kanalu, a i kako bi ga vidjeli drugi kojima je potreban.